gospodo, dobar dan i dobrodošli na drugo kolektivno vjenčanje u našem gradu. Sada ćemo pristupiti samom činu zaključenja braka. Da li vi nevjeste ovdje prisutne pristajete da zaključite brak sa ovdje prisutnim svojim izabranicima? Glasno. Hvala lijepo. Da li vi, mladoženje, pristajete da zaključite brak sa ovdje prisutnim svojim izabranicima? Da! Hvala lijepo, mladoženje, glasnije. Gospođice Milojica Ivane i gospodina Grbić Bojana. Gospođice Koderman Marijane i gospodina Landup Gojka. A sada pozivamo mladence da stave burme ako nisu zaboravili. Nadam se da su ih ponijeli. Ako nisu zaboravili da to moraju danas da urade. Evo, kumovi će naravno to zajedno sa mladencima da odrade. Tako je. Ovi se ljube, brale. Ajde jedan aplauz za ovu lijepu fotografiju. Dragi prijatelji, rodbino, i vi.